Lijep vam pozdrav, dragi gledatelji, ali i gledateljice. Vrijeme je za 46. zakucavanje. Ali i za našu emisiju. U ovom zakucavanju donijet ćemo sve što je zanimljivo u svijetu košarke, ali i A1 ligu. A osim sporta, donosimo vam i žensku košarku. Intenzivno pratimo završnicu svih ozbiljnih natjecanja, ali i ABA lige. A o svemu više doznajte u prilozima na kojima su radili pravi novinari. A i nas dvojica smo nešto malo isto. Pred nama je posljednje kolo ABA lige. Tužno kolo jer će Zadar i Split u Krešinu domu u izravnom dvoboju odlučiti o tome tko nema pravo nastupa u regionalnoj ligi iduće sezone. A u posebno zanimljivoj ulozi bit će trener Zadra. Spličanin Ante Nazor mogao bi presuditi svojem matičnom klubu. Čujte, velike uloge, jedna utakmica odlučuje faktički o cijeloj sezoni. Ne samo sezoni, nego može imati reperkusije na cjelokupnu strategiju kluba u narednom periodu. Tako da sigurno je da postoji svojevrsna psihoza, ali smatram ko bude u stanju to otkloniti da je taj u velikoj prednosti. Jel? Čak i samo ispadanje iz regionalne lige ne mora nužno predstavljati raspad sustava. Smatram da kad klub padne u rang niže treba se posvetiti faktički baš totalnoj rekonstrukciji sa jednom vizijom dugoročno. Također i Split je bio u toj fazi kad je ispao u ABA ligu pa se vraća. Sad ko je u tome uspio još je prerano o tome govoriti, ali to su također šanse da se stvori jedna zdrava platforma na kojoj će se ovaj klub nadograditi. Ali u trenutačnom omjeru snaga Nazor ipak želi izboriti ostanak u ABA ligi. Mislim da smo mi dosta pomladili momčad, da smo dosta hrabro ušli u ovu sezonu, pobjedili najbolje ekipe i smatram da nismo zaslužili da ispadnemo. Živci će raditi svoje. Nazor priliku za Split vidi u velikom iskustvu nositelja igre, ali ne sumnja da će puna dvorana voditi njegove igrače do ključne pobjede. I Split i mi imamo svoje prednosti, mane, kažem opet, psihologija će tu i sama priprema, motivacija odigrati veliku ulogu. Mi smo dobijali kući puno bolje momčadi iz ove lige od Splita i smatram da imamo jake adute da imamo prednost u toj utakmici. Kad je u pitanju regionalna liga, tradicija nikako nije na strani Splita. U međusobnom omjeru, u sklopu Jadranske lige Zadrani vode s 12-3, s tim da je Zadar pobjedio u posljednjih 10 međusobnih susreta. Posljednja splitska pobjeda došla je prije 9 godina, 20. ožujka 2004. godine na Gripama, a jedina dobra strana statistike za Splićane jest da su dvije od njihove tri pobjede ostvarene u gostima. Zadar i Split, 16. put u regionalnoj ligi, prvi put u izravnoj borbi za ostanak i opstanak. Ja sam Sena Pavetić, košarkašica Novog Zagreba. Baletom. Ima. Moj. Jesam. Mogla sam, kad sam imala 17 godina, mogla sam. Luce Ivanković. Marija Vrsalj. Joj, puno njih. Ne znam, Gordon Kožulj, prestoje, ajde. Jarac. Ne znam, ne obraćam pažnju. Karte. Ciganka mi gatala. Ne pojma. Prošlog su se vikenda na šibenskom baldekinu košarkašice borile za prvi ovosezonski trofej, kup Ružice Megle Rimac. Na kraju su ga osvojile košarkašice Novog Zagreba, klub koji je osnovan 1977. Nakon 36 godina postojanja došao je do svog prvog trofeja.
Prije 4 godine bili su u drugoj ligi, a ove su došli do Eurolige i prvog naslova. Slavile su igračice Vladimira Ivankovića protiv najvećih konkurentica, Đolija i Gospića. A u Šibenik su otišle uvjerene da se mogu vratiti kao pobjednice. Ako kažem da smo išli ga osvojiti, možda će izgledati prepotentno. Međutim, naša ekipa ove godine sigurno je najjača u ligi. Mi imamo najveći roster, najširi roster, imamo zaista kvalitetne igračice za naše prilike. I sigurno da smo tamo išli sa jednom dozom, neću reći straha, ali jednog opreza. Znači da smo se dobro pripremili i za Gospić, a i za Šibenik u finalu. I mislim da samo splet okolnosti, odnosno neke stvari koje se ne bi poklopile onako kako smo planirali, kako smo radili, su mogle dovesti do toga da se to ne osvoji. Je, spremali smo se i nadali smo se naravno. Zato što smo igrali Euroligu ove godine, imali smo puno snažnih utakmica i onda kad je to natjecanje završilo, imali smo malo mjesec dana u kojem smo bolje trenirali, u kojem smo se malo odmorili, rekuperirali ozljede i bili smo nekako stvarno pozitivni i dobro pripremljeni. Ne možemo reći da smo mislili da smo favoritkinje, ali smo u svakom slučaju išli na osvajanje kupa. Zato što ove sezone imamo jako dobru ekipu i ciljale smo i planirale osvojiti kup kao što smo i realizirale i sad nas čeka još prvenstvo Hrvatske. U polufinalu su s 20 razlike bile bolje od Gospića. U finalu ni Đoliju nisu dozvolile da im opasnije zaprijeti. Na kraju ispada da su do prvog trofeja došle relativno lagano. Pa nije, ne znam, došli smo stvarno ono, spremni, željni i onda je to možda tako ispalo. Ali nije, to je znači produkt rada višemjesečnog. Mislim da smo jako dobro trenirale i radile na treninzima i dosta smo se pripremale, dosta smo radili na agresivnoj obrani i treneri su puno tu uložili truda i jednostavno na terenu smo se osjećale nadmoćnijima kao što je rezultat pokazao na samom kraju. Novi Zagreb je ove sezone bio i hrvatski predstavnik u Euroligi. U premijernom nastupu upisao je jednu pobjedu, ali danas će svi u klubu naglasiti da ih je euroligaška sezona odvela stepenicu više. Euroliga nam je sigurno jako puno pomogla, zato što smo se susretale sa ekipama koje su sada u vrhu, ekipe koje su prošle dalje, recimo koje su u samoj završnici Eurolige. Imali smo tempo srijeda-subota, što nam je isto puno pomoglo. Odigrali smo ove godine puno utakmica, tako da imamo dosta utakmica u nogama i vjerujem da je to iskustvo prije svega dosta pomoglo za ove završnice, odnosno za kup i daljnji nastavak prvenstva. Igranje u Europi ipak znači puno, mislim, tu se stiče jedno dodatno neiskustvo, jer ne možemo kroz 5 utakmica neko iskustvo pretjerano dobiti, međutim šta se dobije? Dobije se jedna ozbiljnost, dobije se jedan drugačiji naboj kad je u pitanju igranje košarke i tako dalje. Tako da mislim da ta Europa nam je puno pomogla da odemo na kup. Kad više nismo putovali, kad nismo bili toliko umorni, kada smo se imali vremena i pripremiti za to i da smo to na kraju i rezultatski dosta uvjerljivo osvojili. Željeli su u Novom Zagrebu nešto osvojiti i prošle sezone. Bili su domaćini kupa, ali preko Gospića nisu mogli. No 4 godine rada i ulaganja ipak se isplatilo. Trude se jako za hrvatske uvjete, trude se napraviti što bolje i novi su u tome. Nikad Novi Zagreb nije bio na natjecanju Eurolige i prvak Hrvatske, znači stvarno se trudi. Trudi se trener, organizirati, radi sve. Teško je, jer u Euroligi, ja znam te klubove, kako su organizirani, sad smo vidjeli na putovanjima, imaju puno veću logistiku, imaju više trenera, fizioterapeuta, stalno prisutnog doktora, putuju boljim autobusima, boljim avionima, onda sve to utječe. Kad se igra svaka 3 dana, svaka ta mala stvar utječe. Osvojeni kup mogao bi biti zamašnjak za završnicu sezone i borbu za naslov prvakinja Hrvatske. Pa nadam se da ćemo uspjeti kao i do sada. Cilj nam je osvojiti. Mi očekujemo i nadamo se da ćemo doći do finala, a nakon toga da ćemo i osvojiti prvenstvo. Radit ćemo, trudit ćemo se. Znači imamo još 4 utakmice kola, ovo što je regularnog još dijela i kasnije kreće play-off. To smo, znači, 3 utakmice sa Šibenikom, nadamo se da će biti 2, pa ćemo vidjeti dalje sa Gospićem kako će biti. Mi svakako idemo na to da osvojimo i prvenstvo. Da li sad će nedostatak tog domaćeg terena jedne utakmice biti presudan, pa da će tu biti neki možda problema, ja vjerujem da ne, jer mislim da mi smo već jednom Gospića ove godine dobili u Gospiću, oni su nas dobili ovdje na našem terenu. Mi smo ih sad dobili tamo u kupu i mislim da taj prednost Gospića neće biti toliko izražena kao što je to bilo lanjskih godina kad su oni zaista imali vrhunske ekipe.
da ne preskačem Šibenik. Mislim da Šibenik će isto tako biti neugodan protivnik, s tim više što on ima u svojim redovima po meni dve ponajbolje igračice naše Hrvatske, u ovom momentu Ivanković i Mišuru. I te djevojke dvije su u stanju, u nekoj utakmici u kojoj ti možda odigraš nešto slabije, iznenaditi i pobijediti puno jaču ekipu sa širim i jačim rosterom kao što je naša. Ali ja se nadam da taj scenarij od prošle godine, kad smo izgubili polufinale od Šibenika, ove godine nećemo doživjeti, da ćemo opravdati ulogu favorita, a mi zaista jesmo favoriti, mi zaista jesmo ove godine najbolja ekipa u Hrvatskoj i po svim, ono što se kaže, segmentima. Jedan su trofej osvojile, uskoro počinju dvoboji i za drugi, kad ćemo dobiti odgovor je li potpuno zaustavljena dominacija Gospića u hrvatskoj ženskoj košarci. Prije doigravanja će se odigrati još 4 kola, ovog i vikenda na redu 19. Jedna je utakmica već ranije odigrana, Rokov Pula je bila bolja od Splita, a ostali se susreti igraju u subotu. Košarkaši su se u Požegi okupili na 20. All-Star susretu. Pomalo neobičnom terminu prije posljednje kola ABA lige, Sjever je sladao Jug 128-118. O ligi za prvaka ćemo nešto kasnije u zakucavanju, ali zanimljiva će biti i borba za ostanak, u koju su klubovi prenijeli dosadašnje međusobne rezultate. U oči prvih dvoboja pogled na ljestvicu će reći kako su u najboljoj poziciji Darda i Đuro Đaković. Osječki Sokol, Zabok i Križevci će pokušati izbjeći predposljednju poziciju, dok je Dubrovnik u oči novih 10 kola na samo jednoj pobjedi. Natjecanje u Ligi za ostanak započet će drugim kolom i nedjeljnim susretom Đure Đakovića i Križevaca. Prvo se kolo igra u srijedu. Iduće dva mjeseca posvetit ćemo se Ligi za prvaka. CDVT-i, Ciboni, Zadru i Splitu pridružuju se Zagreb, Kvarner, Alkar i Đoli. Tri najbolja kluba idu u ABA ligu, osim što možda ne idu. Ako prvak bude ona ekipa koja je ispala iz ABA lige, dakle Split ili Zadar, onda u regionalnu ligu iduće sezone ne idu tri najbolja kluba, nego tri kluba iza najboljeg kluba. Osim, jasno, ako su ta tri kluba iz istog grada, jer ABA liga ne dopušta da jedan grad ima tri predstavnika. Da, to znači da je moguće da prvak i finalist prvenstva Hrvatske ne idu u ABA ligu iduće sezone. Hrvatska košarka, sport u kojem 2 i 2 nikad nisu 4. Odigrano je 18 kola A1 lige. Nakon 5 mjeseci saznali smo četvorku koja će se pridružiti regionalnim ligašima u borbi za naslov najboljeg u državi. Doduše, saznali smo sva 4 sudionika Lige za prvaka i prije posljednjih kola, prošlog vikenda i konačni poredak. Kako prva 4 kluba, tako i onih koje očekuje borba za ostanak u elitnom društvu. Zagreb je slavljen protiv Jolija potvrdio prvo mjesto. Kvarner je s pobjedom manje drugi, dok su na trećoj i četvrtoj poziciji Alkar i Joli. Početkom listopada svi su Zagreb i Joli vidjeli među 4 najbolje momčade, ali Alkar i Kvarner su svakako najugodnija iznenađenja A1 lige. Bili su uspješniji od iskusnijih i na početku lige možda evidentnijih kandidata za proljetna nadmetanja s najboljim hrvatskim klubovima. Kako je izgledalo slavlje u Sinju nakon pobjede protiv direktnog konkurenta Đure Đakovića mogli ste vidjeti u prošlotjednom zakucavanju. Kvarner je pak od samog starta bio pri vrhu i na njemu se izmjenjivao sa Zagrebom. Riječani su predvođeni Vladimirom Anzulovićem s klupe u početku bili daleko od razmišljanja o ligi za prvaka. Pa ne, nije niko očekivao, pa mi sami nismo ni razmišljali o ničem drugom nego da krenemo što bolje u sezonu i da nastavimo tako, da sa čim manje oscilacija, pošto smo najmlađa ekipa uvjerljivo u ovoj ligi gdje nam je najstariji igrač 25 godina ima. Kažem, dobro je, manje oscilacija nego što sam ih ja očekivao. Kako je sezona odmicala, bilo je sve jasnije da će Kvarner uhvatiti ligu za prvaka. Stvarno, ja sam se borio protiv toga da nam ambicije rastu. Išli smo utakmicu po utakmicu, daleko nas je to dovelo. Kažem, više nego što smo očekivali na početku godine. Tako će Riječani i Sinjani sljedećih mjesec i pol dana imati priliku gledati svoje klubove u borbi sa Cibonom, CDVT-om, Zadrom i Splitom. Na naše dvije ekipe malo ko je računao da ćemo se plasirati
ligu za prvaka. Jedne, dvije različite priče, Kvarner sa dosta iskusnim igračima, sa mladim trenerom. Damir Milačić je to sjajno odvodio ove godine tamo. Plasirali su se i to je sjajna stvar, povratak publike u Sinj, ta atmosfera dole, to je samo jedan plus za hrvatsku košarku. Što se tiče nas, kažem, mi smo išli na drugu priču, domaći dečki, međutim mladi. Tako da možemo biti zadovoljni, mislim i ja i trener Milačić. Ne treba sumnjati da će dvorana na Kozali biti puna. Uostalom, bilo je tako i tijekom A1 lige, a ukoliko će zanimanje biti pojačano, mogli bi se preseliti na Trsat. Pa nadam se da će ih biti još više, pogotovo sad u ligi za prvaka. Dečki moji igraju, bore se, igraju dosta agresivno. Jedino što znam sigurno da nećemo iznevjeriti pristupom. Sad kako ćemo biti, kvalitetno ili nekvalitetni, to je drugo pitanje. S prosjekom od 22 godine, Kvarner je najmlađa momčad u ligi, no nakon 7 godina uspjeli su izboriti ligu za prvaka, koja je, ako ništa drugo, nagrada za učinjeno u proteklih 5 mjeseci. Mislim da, pogotovo iskusni ekipe tipa Zagreb i Joli, oni mogu iznenaditi svakoga, ali baš svakoga možda ne. Cibonu i Cedevitu, međutim, Zagreb i Joli mogu igrati sa Splitom i Zadrom egal utakmicu. Što se tiče Alkara i Kvarnera, treba će nam malo i sreće i možda malo podcjenjivanja da bi bili u egalu. Joli je prije mjesec dana preuzeo Ivan Velić. Šibenčani nisu bez ambicije u ligi za prvaka, ali svjesni su da za nešto više trebaju i kvalitetu više. Mislim da ćemo uhvatiti neko pojačanje, pokušat ćemo se pojačati na tim pozicijama nekim kojim mislim da nam fale i da budemo konkurentni ovim našim protivnicima. Ali kažem, da bi oni svoju igru individualno podigli na veći nivo, oni moraju na treningu biti izloženi maksimalnom stresu ti igrači, tako da svoje limite probijaju, da se takve greške na treninzima, na utakmici ne bi događale. Znači, loš pas, promašen zicer, to je jednostavno stvar treninga, igre na visokom nivou, ali to je proces koji traje, to se ne može za 3 tjedna. Klub je zadovoljan, ja sam tu 25 dana zadnjih. Klub je funkcionira odlično, uvjete momci imaju izuzetne i njima je samo da radi. Tako da moraju puno više raditi, ponovo govorim, da bi svoj individualni kvalitet podigli na veći nivo, a klub je stabilan i imaju sve uvjete i mislim da je to osnovno što oni moraju dati od sebe, znači da rade svoj posao kao pravi profesionalci. Koliko bi god A1 ligaši željeli iznenaditi regionalne klubove, jasno je da im većini za to nedostaje iskustva. Problem je što u toku sezone vrlo malo imamo jakih utakmica, tako da smo mi pokušali zadnja dva tjedna igrati protiv ABA ligaša kroz tjedan, tako da se nekako prilagodimo. Mislim da je razlika očita između ABA i A1 ligaša, ali možda sa dva ozbiljna igrača da bi možda nekome mogli skinuti skalpu kući. To bi bio veliki uspjeh. S najmanje poraza natjecanje je okončao Zagreb. Momčad iz Trnskog od Euroligije došla je do A1 lige. Imala je i poneki neočekivan poraz, ali unatoč problemima s ozljedama od početka je bila glavni favorit, što je na kraju potvrdila prvi mjesto. Ja sam prezadovoljan s obzirom na poteškoće s povredama koje smo imali tokom ove godine da smo ipak prvi u ovoj hrvatskoj ligi. Liga za prvaka bit će novi izazov za Jusupovu momčad. Uvijek je dobro kad se nešto završi dobro. Ja mislim da smo mi ovu ligu završili dobro. Mislim da smo pokazali da smo najbolji. Mislim da smo zaslužili to prvo mjesto. I sad sad možemo otvoriti drugi list, drugu stranicu i koncentrirati se malo na ovo kompliciranije i teže takmičenje. Borba za prvaka. Ali mislim da ako budemo kompletni, mislim da se mi možemo doći u situaciju da igramo s tim ABA ligašima. Naš roster se zna, mi smo u takvoj financijskoj situaciji da se jednostavno borimo i čitavu ovu sezonu. Jednostavno, i kako smo ušli u ovu sezonu, stvarno sa poteškoćama financijskim, dobro smo se uspjeli iskrpati, dobro smo mi došli do ovdje, tako da ne bi ja sad nikakva pojačanja dovodio. Mi ćemo probati sa ovim rosterom koji imamo nešto napraviti. Koliko mogu A1 ligaši protiv regionalne četvorke vidjet ćemo već od utorka kad počinje prvo kolo.
Kvarner će biti domaćin Cibone, dok Zagreb putuje u Šibenik. U srijedu se igra derbi između CDVita i Zadra, a u Sinj stiže Split. Ja sam Ana Čačić, košarkašica Novog Zagreba. Pjevačica. Pa ne bih rekla da su različita, ali mislim da se ipak razlikuju po nekim stvarima. Pa nisam nikad imala, pa zašto ne? Ajoj, ne znam. Zauzeta sam. Ne. Mogu, ali mi je lakše s kraćima. Ne. Novi Zagreb. Novi Zagreb. Otkad te nema, nema ni nas. Ne znam, je li to Laka Vujica ili nešto? Da, ali ne mogu se sjetiti pjesme. Sva pitanja, komentare i kritike uputite nam na našu facebooku stranicu www.facebook.com/zakucavanje. Sve dosadašnje epizode druge sezone pogledajte na www.youtube.com/zakucavanje.sptv. Vidimo se za tjedan dana. Ili za par sati ako volite automotosport. Srdačan pozdrav. Doviciozo.